Studentima je na ovoj tribini pojašnjeno s više aspekata kako lakše doći do posla i pripremiti se za prvo radno iskustvo. Cilj javne tribine jeste da mlade ljude koji još nisu završili za svojim školovanjem upoznamo kako je to otići na svoj prvi intervju za posao, kako se ponašati, koje stvari reći, koje stvari prešutjeti. Ovo je jedan neformalni razgovor gdje ljudi, naši govornici iz prve ruke mogu dati najbolje savjete današnjim našim gostima. Mladi ljudi moraju biti svjesni da su prošlo vremena kada prilike dolaze, da vidimo sami kakve su okolnosti, tržište rada diktira takav tempo da moramo mi biti ti koji u stvari ganjamo prilike. Veoma bitno je uključiti se, aktivizam i volonterizam su jako bitne stvari koje još uvijek nisu na dovoljnoj razini zastupljene kod mladih. Ono što bih preporučila svim mladim nezaposlenim osobama kao i studentima da razvijaju mrežu prijateljstva, odnosno mi to nazivamo paukova mreža, da što više šire informacije o tome da oni aktivno traže posao kako bi sa više strana dobili informaciju o mogućim radnim mjestima. Poruka svih govornika je da treba biti oprezan sa odabirom fakulteta kako bi se želje studenata uskladile sa tržištem rada. Naglašeno je da su mladi ljudi općenito ti koji trebaju tražiti posao te sa svojim idejama nametati se budućim i potencijalnim poslodavcima.